ovo je jedan od ljepših trenutaka u ovom poslu. Dragi svi, dragi poštovani gospodine ravnatelju, gospodine Špiranda, poštovani članovi školskog odbora škole, poštovani ravnatelji osnovnih škola koji ste ugostili učenike i nastavnike i ostale zaposlenike ove škole dok je ona bila, ajmo reći, u izbjeglištu, nakon što je oštećena jako u potresu. Ova osnovna škola Ivana Merza je jedna od najteže oštećenih škola u potresu koji je pogodio Zagreb, sada već prije 2,5 godine. Meni je iznimno drago da, evo, nakon 1,5 godine radova se konačno otvorila škola, da konačno učenici i nastavnici više neće morati biti u drugim školama, nego da se vraćaju, da budu ovdje svoj na svome, ajmo to tako reći. Ovo je jedna od dvije do sada završene cjelovite obnove uz osnovnu školu Miroslava Krleže koju smo otvorili još početkom ove godine. Kad govorimo o potresu, to su, koliko mi znamo, jedine cjelovite obnove koje su završene u gradu Zagrebu, uključujući i državne institucije. Tako da danas, ono što mi je drago, uz ovu školu, još dva objekta će biti puštena u pogon koje su obnovljena, međutim još tri škole će biti danas, bilo da su nove, bilo da su dograđene, isto tako puštene u nastavu. Znači danas imamo 6 novih školskih objekata koji počinju sa radom i oko 2000 učenika prvi puta od danas u tim objektima će pohađati nastavu ili boraviti ako govorimo o učeničkom domu. Do kraja ove godine čak 10 na ovih 6, još 3 škole, što srednje, što 8, znači 9 škola ćemo otvoriti. I da se vratim na osnovnu školu Ivana Merza, prije 120 godina je ovo bilo otvorenje nove škole. Mi danas možemo skoro pa reći da otvaramo novu školu Ivana Merza, jer ovo više nije nipošto stara zgrada onaka kako je bila. Ona je nova, gotovo da smo izgradili novu školu, jer je ova škola ojačana, znači nije vraćena u prvobitno stanje. Ona je ojačana da može izdržati i jači potres od onog koji je nažalost pogodio Zagreb prije 2,5 godine. Ova škola ne samo da je ojačana, nego je tako uređena da mislim da je jedna od najmodernijih škola u Hrvatskoj. Kad gledamo i opremu, kad gledamo i energetsku obnovu, kad gledamo i pametne senzore i pametne ploče i što sve nije ugrađeno, što ćete vidjeti kad uđete u školu, i jedva čekam da vidim reakciju i nastavnika i učenika kad vide na koji način je uređena škola. U nju je uloženo u obnovu, zato kažemo cjelovitu obnovu, gotovo 60 milijuna kuna. Pola od tog novca ćemo povući iz Fonda solidarnosti, dio tog novca je već isplaćen, povraćen gradu Zagrebu iz Fonda solidarnosti, a drugu polovicu, nadam se, i tu evo pozivam i relevantna ministarstva da se neke procedure ubrzaju, da ćemo povući iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost. Nadam se da ćemo gotovo cijelu ovu investiciju povući iz europskih fondova. Za sada smo uspjeli pola tog iznosa dobiti iz fondova Europske unije. Ono što bi na kraju još i podsjetio, da smo imali dosta tešku situaciju kada smo došli na vlast vezano za projekte takozvane cjelovite obnove škola, jer je jako puno dokumentacije nije bilo riješeno. Morali smo u hodu zapravo bez konzervatorskih uvjeta i mijenjati projekte i tražiti novu dokumentaciju. Evo, drago mi je da se konačno taj gordijski čvor raspetljava i da ćemo ne samo, kažem, danas otvoriti ovu školu, nego još dvije ako govorimo o cjelovitoj obnovi zajedno sa učeničkim domom Brune Bušića. Za kraj, evo, htio bih se još jednom svima zahvaliti. Hvala ravnatelju na strpljivosti, na suradnji tijekom obnove. Hvala školskom odboru, isto tako na konstruktivnim doprinosima za vrijeme cjelovite ove obnove. Hvala izvođačima radova, hvala nadzoru, hvala projektantima. Hvala naravno Gradskom uredu za obrazovanje koje je to koordinirao uz pomoć Gradskog ureda za graditeljstvo, odnosno obnovu. Hvala isto tako i Gradskom zavodu za zaštitu spomenika kulture i prirode i Gradskom zavodu za prostorno uređenje. Svim onim institucijama, ispričavam se ako sam nekoga zaboravio. I još jedno hvala onim ravnateljima koji su ugostili učenike i nastavnike ove škole
i vjerujte da, da to nije bilo samo podstanarstvo, nego da, da su se osjećali kao doma i doista su ih nesebično ugostili u ove 2,5 godine koliko je škola bila oštećena nakon potresa.